i da je prvi puta od 2019. godine Zagrebački holding završio u plusu. Iako ćemo se i dalje baviti refinanciranjem duga koji nam je ostavljen na holdingu od čak 5 milijardi kuna, vjerujem da će biti hrpu financijskih lekcija od takozvane oporbe, a posebice od stranke Milan Bandić 365 koja nam je ostavila taj dug u nasljeđe koji moramo samo refinancirati i servisirati. Pa evo, u tom smislu mi je doista nevjerojatno da stranka Milan Bandić 365 ide u stečaj, a da nam ti isti ljudi dijele lekcije o tome kako se upravlja grad. Možete onda zamisliti u kakvom stanju su nam ostavili financijskom grad ako su svoju stranku uspjeli otfurati i odvesti u stečaj.